Evo, dobar dan svima, hvala što ste došli na konferenciju za medije. Još jednu nizu po formi Zagreb naš, Možemo i drugih. Danas smo u gradskoj četvrti Trešnjika jug. Idemo kroz Vrbane, idemo Jarun, idemo Gajevo. Vrbani su jedan od najbrže rastućih kvartova u Zagrebu. I ono što je, moram odmah reći, je potpuno sramota. A daću primjer na, onda na Vrbanima ono što je zapravo problem u cijelom gradu. 14.500 stanovnika ima jednu liječnicu opće prakse koja obavlja tu uslugu u prostorijama mjesnog odbora. Znači, to, taj nekontrolirani rast stanovnika koji ne prati društvena infrastruktura je ovdje možda jedan od najboljih primjera, odnosno najboljih primjera u cijelom gradu. Znači, to je apsolutna sramota i doista tako više ne možemo planirati razvoj grada. Tako mjesto sam upravo u razvijenim demokracijama funkcionira. Kod nas, znači imate 9 ljudi koji su zaključili da su oni sve pamet nekog naselja, da će oni donositi sve bitne odluke, jer oni znaju bolje od 600-700 stanovnika koji potpišu peticiju koje se ujedine da predlože nekakvu promjenu. I upravo zbog takvih situacija, zbog takvih situacija javnosti, mi ćemo učiniti da je mjesna samouprava skupa i da nju treba potpuno se reformirati. Mi se slažemo da je treba reformirati, ali ne slažemo se, ona je skupa, ali je skupa zbog toga što je neučinkovita i postoji način da u tom mjestu se upravo postane ono što stvarno trebamo, a to je taj alat u kojoj inicijative poput Zelenih Vrbana mogu ostvariti neki kontakt i pomoći sudjelovati u donošenju odluka.